Svetih i dušnog dana udruga HDSSB-a mjesni odbor Višnjevac građana je danas darivala prigodnim svijećama, lampionima. Ovom su činom, kažu u HDSSB-u, htjeli na simboličan način obilježiti dan kada se s tugom prisjećamo svih najmilijih koji više nisu s nama. Višnjevčani su ovu inicijativu itekako pozdravili, što se moglo vidjeti i po brzini kojom su lampioni podijeljeni. Prije pravih velikih blagdanskih gužvi,